braću i sestre. E, ajmo malo. Ovo mjesto ispod spomenika velikog junaka je mjesto hodočašća svakog Srbina i mjesto izuzetnog pijeteta za svakog pripadnika našeg naroda. Oličenje crnogorske moći, hrabrosti, gospodstva Janka Vukotića ostaće upamćeno zbog tih čuvenih božićnih dana, jedne od najtežih godina u crnogorskoj istoriji. Njegova odsudna komanda obavezuje nas i buduće naraštaje, kako je već i Rada rekao, da sa najvećim pijetetom i poštovanjem dolazimo na ovo mjesto i odajemo počast svim junacima koji su dali svoj život Vojvodskoj bici, mučeničkoj srpskoj vojsci koja je izdržala najveću golgotu i uspjela na kraju da pobjedi i da vaskrsne srpski duh i srpski narod. Ovo je prilika da odamo i počast velikim junacima Republike Srpske i da im čestitamo njihov svjetli praznik. Ove godine smo se sakupili ovako, a narednih godina doći će novi naraštaj i nastaviti našu tradiciju. Hvala svima što ste danas ovdje i što me činite tako ponosnim pred ovim sjajnim stolom. Hvala vam.